Jeste videli sada? Jeste naučili nešto prodavači? Moj uspjeh ovisi o tome kakva pitanja postavlja. Ko ima 10 kuna? Dobro, ako ih imate, izvučite ih van, jer ja ne vjerujem ako ih ne vidim. To se zove proces prodaje pare na svjetlo. Sada će cure da dođu, vidite, dižite ruke cure, imamo baš lijepe cure. One će da kruže oko vas, možete dati i više, ali minimalno 10, ako nemate možda i 5 kuna. Dobit ćete olovku i blok koji ćete upotrijebiti da zapišete vašu novu budućnost. Imate 5 minuta vremena jer zalihe će da odu brzo. Idite na smiljanmore.com kada dođete doma i svima dajem gratis. Ovaj program Big U Life System vrijedi oko 900 eura, 999 eura u prodaji, 8 modula o snagi uvjerenja, podsvijesti, pozitivni način razmišljanja, sve na osnovu neuronauke i pozitivne psihologije. Besplatno vama dajem 2 modula svima u vrijednosti 200 eura da vidite šta možete u ta 2 modula naučiti i neke stvari koje danas neću imati vremena odraditi, a što se tiče uvjerenja i jako su bitne za osnovu. Tako da, evo vama, to je moj dar vama svima danas.